U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Malena Pija, sedmo dijete, sedma kći obitelji Šakić, danas je primila sakrament krštenja. Vjera u ovoj obitelji puno znači, pa tako sedam kćeri nose imena puna simbolike. Pa imamo najstariju Ivu, Mihaelu, Magdalenu, Saru, Ritu i Faustinu. Jako sam ponosan, ispunjen, prije svega blagoslovljen i evo, što reći, Bogu hvala na mojoj obitelji, mojoj djeci. Kad je Bog na prvom mjestu, sve je onda na svom mjestu, na pravom mjestu, tako i kod nas. Radost je uvijek, je veselo i evo, djeca su naš veliki blagoslov i ispunjen sam, evo, malo sam još pod dojmom i sve ovo danas, Bogu hvala i slava evo, na današnjem danu. Dolazak djeteta na svijet uvijek je popraćen velikom srećom, a baka Ivica posebno se veseli maloj unuci. Ja kao baka ne znam šta ću od sreće reći, jer više oči vide i nema riječi za ovo šta reći. Ja sam jedna najsretnija i presretna baka. Evo, ovaj dan doživjeti, to bi poželjela svim bakama. Mislim, stvarno nešto sreća, sreća, evo. Vjerujem da je veselje veliko kod kuće kad dođe unučad. Da, ma to je nešto, baki, najsretniji period života moga je sada. Jer toliko poljubaca i toliko veselja i toliko pjesme i plesa s njima, to je nešto naj. Sakrament krštenja podijelio je mostarsko-duvanjski biskup Petar Palić, istaknuvši u propovjedi kako je svako rođenje dar koji dolazi od Boga. Ovo je jedna sretna i lijepa prigoda kada se biskup nađe u jednoj župnoj zajednici i nađe se s ovakvim povodom, a to je krštenje sedmoga djeteta u obitelji Šakić. Ono što je zanimljivo, to je mlada obitelj i upravo su mi sada u sakristiji zajedno s tatom svi sedmero curica izrecitiralo ako je Bog na prvom mjestu, sve je na pravom mjestu. Po obitelji, po načinu, po pristupu njihovom vidi se da oni doista nastoje u svome životu živjeti vjeru. To je jedno ohrabrenje za župnu zajednicu, ohrabrenje za biskupiju, a naravno i za biskupa osobno, jer postoje u današnje vrijeme koje je puno i gdje smo svi negdje okruženi hedonizmom, razmišljanjem samo o sebi, da postoje mladi ljudi koji su spremni darovati život i vrijeme za svoju djecu. Dok su velike obitelji prije 50-ak godina ispunjavale svaki dom u Hercegovini, danas su takve obitelji rijetke. Kako biskup Palić kaže, trebamo biti hrabri i živjeti u Kristu, a zauzvrat, ako se iz ljubavi rodi novi život, trebamo ga prigrliti i pokazati mu put Isusa Krista.